Zapamtite od prve, ima još jedan jednostavniji naziv. Sindrom slomljenog srca. Svi smo mi zbog toga patili barem jednom u životu. Zbog prekida veze, rastave, braka ili smrti voljene osobe. Ekstremni slučaj dogodio se na Siciliji kada su se dvojica braće borila za život nakon što su doznali da je treći brat umro od srčanog infarkta. Ali mi vam donosimo priču o tome kako srce zapravo nikada ne stari. Ispričat će nam to oni koji su se ponovno zaljubili i to na pragu 90. godine života. Ana Blažević. Godine nisu bitne. Slomljeno srce ne zaobilazi nikoga i na sve djeluje jednako. Plačeš, zoveš frendice, ideš na kavu, ovo ono, razgovaraš o tim stvarima. Više čokolade da, definitivno, možda slušanje nekih tužnih ljubavnih pjesama. Nije to bilo lako, ali eto, izdržala sam. Ivana je još studentica i tek je jednom imala slomljeno srce. Ljudi koji ovdje žive, iako se to sada po njima ne vidi, imaju više iskustva u tugovanju. Teško je, da. Svi možemo reći da nam je netko barem jednom u životu slomio srce. Ponekad to nije samo osjećaj. Naime, taj izraz, slomljeno srce, dobro poznaju i liječnici. Samo ga malo drugačije zovu. Naziva se takotsubo kardiomiopatija. Simptomi su slični kao i kod infarkta, ali razlozi nisu. Primjerice, među uzrocima infarkta najčešće spominjemo začepljene žile, a uzrok takotsubo kardiomiopatije je veliki stres, dobitak na lotu, prosidba, odseljenje djeteta, prekid veze ili braka. Javljaju se nama sa tipičnim bolovima u prsima, sa tipičnim promjenama u EKG-u, sa tipičnim ultrazvučnim nalazom i naravno ono što će isključiti sindrom slomljenog srca biti će uredan nalaz koronarografije. Za ljude koji su sa takvim bolestima, mislim da bi bilo zgodno opet se ponovno zaljubiti. Rastanak je tuga, viđenje je sreća, a novo viđenje milina još veća. Profesora Grudena posjetili smo jer je u Domu za starije u Sisku nekada držao predavanja o žalovanju. U svojoj karijeri nagledao se različitih sudbina, ali i puno suza. Ako čovjek ne plaće na oči, na suze, da će onda plakati na želudac, na tlak i tako dalje, pa će dobiti čir, pa će dobiti ovaj visoki tlak ili neku kožnu bolest. Ivana je u suzama bila samo nakon prvog prekida, nakon prve ljubavi. Ništa što se ne može zaliječiti onom standardnom životu i da dalje. Vi ste se ovdje zaljubili? Da, ovdje sam se zaljubila u gospodina Dobranića. Ima 92 godine. Iako nama simpatična, ovo je zapravo sasvim uobičajena priča iz Doma za starije osobe. Mi smo posjet započeli tijekom ručka. Polako jedi. Gospođa Ana pojela je tek juhu, ostalo nije mogla. Vas Ivo jako dobro sluša, jelo vam bude dobro usao? Ma nije Ivo da mene sluša, nek se mi volimo. A to je najvažnije. To je ljubav ovdje u domu. Koliko ste dugo u domu? Sad će biti treće mjesecu 5 godina. Gospođa Ana bila je u braku 10 ljećima. Posljednjih 8 godina suprug je bio bolestan i ona se za njega brinula. Punih 6 mjeseci nakon njegove smrti, svaki dan mu je u isto vrijeme krenula dati tabletu, iako njega više nije bilo. S njim, kao i s Ivom, bila je to ljubav na prvi pogled. A što vam je ovo? To nosim ja njoj ručak gore. Da. Zašto je nosite ručak gore? Pa mi smo braćni par. Moramo se brinuti jedan za drugo. Sveće mi nije dao baš, ali kupio mi je jer sam crno nosila, čarka mi je umrla, pa je meni on malo po malo to skidao s mene, pa mi je kupovala robicu malo ovak nešto da ne budem u crnom. A meni je to više značilo nego cvijeće. Tako je Anino srce zakrpano novom ljubavlju. Univerzalan je to lijek koji mnogi koriste, ali ne i jedini. Nekima pomaže odvajanje od stvari koja ih podsjeća na bivšu ljubav. Tako je i nastao spomenik prekidima, muzej prekinutih veza, a pun je uspomena na propale veze diljem svijeta.
Sjedinjene Države, Njemačka, Makedonija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Slovenija. U svim ovim zemljama prekid je malo teže preboljeti nego u Japanu. Tamo naime pojedine tvrtke svojim zaposlenicama daju 1 do 3 dana plaćenog bolovanja kako bi se dobro isplakale i tek onda došle smirene na posao. Ivana nije uzimala bolovanje, ali se dobro snašla. Mislim da su prijatelji jako bitni. Kažu ljudi da nije dobro analizirati stvari, a zapravo je dobro analizirati stvari čisto zbog eventualnih sljedećih stvari koje bi se mogle desiti u sljedećim vezama. Sada je, kaže, ona ta koja lomi srca, što se zna i ovdje događati. I oni se zaljube koji djeca i onda mi tu ugladimo stvari. Šta možemo, to je sasvim dio života. Ovdje nije uvijek riječ o ljubavi, često je to prijateljstvo. Uz nekoga pokraj sebe, lakše je opet biti sretan. Ovo je naše bilo venčanje. Ovo ste vi? Da. 50 godišnjica. Volela sam ga, poštivala, nikad nisam ni mislila na nikog drugog, iskreno govorim, ne. Zaboravila ga nisam nikada, niti neću. O vremenu nakon njegove smrti nije htjela puno pričati. Nije mi bilo lako odpoštovano. Znate kak je kad čovjek ostane sam, kad ostane bez svog, kak se veli, najbližeg. Nije to bilo lako, ali eto, izdržala sam. Da? Gospođana. Jer bi ja smjela do vas malo doći? Punih 20 godina Marica ovdje radi kao socijalna radnica. Velik dio posla svodi se na papirologiju. To su manje dragi, ali nužni za... Oni puno draži su trenuci... ...na promjenu. Dobar dan, dečki. Dobar dan. Se tu spava? Da. Skoro pa ste zaspali, jel? Oni su zapravo katkad slomljenog srca i zbog puno, rekla bih, benignih stvari. Zato što su vrlo osjetljivi. Neke sitnice koje mi možda ni ne primjećujemo, njima postaju jako važne. I onda, recimo, odnos sa liječnikom, pa odnos s bilo kojim članom ovdje u domu. Jeste poredili sobicu? Ana je nakon smrti supruga godinu dana živjela sama, a idućih 9 sa kćeri. Gospodina, ja sam vaša imenjakinja, Ana. Drago mi je. Ovdje je vidljivo sretna. I ove šeširiće, to je isto moj ručni rad. Za igle su to. Radim tako, eto što mi ko da posla. Baš nisam vruća radnica, ali eto radim ipak. Sve su ovo lijepi trenuci, što ne znači da nema i tužnih, čistih primjera slomljenog srca. Najčešće kod parova koji u dom dođu već narušenog zdravlja. A smrt bračnog partnera je veliki stres, tako da se uvijek druga osoba u pravilu razboli. Rijetko kada se dogodi da kad dođu zajedno tako u dom, da druga osoba bude i ostane zapravo samostalna. U biti ili umre i drugi bračni partner u kratkom roku ili je na našem odjelu za pojačanu njegu. U tom slučaju starost je ipak presudna, a medicinski slučaj sindroma slomljenog srca zabilježen je i kod 25-godišnjakinje. Žene gotovo 10 puta češće pate od ovog sindroma, a 1% bolesnika i umre. To su ekstremni slučajevi. Rastave i prekide većina se ipak naučila preboljeti. Ana i Ivo upoznali su se prvi put još prije nego je ona preselila u dom. I nakon par dana on mene zove telefonom. Zove me telefonom i kaže da me jako lijepo moj glas čut preko telefona, da je bio mogla više put me nazvati. Pa rekao bi, zašto ne, jel? I tako je to počelo. Jedan dodir ruke za tihu sreću dohuljan. I lijepa riječ. I da si kaviće zajedno popijemo. Još 5 dana ostalo je do dana zaljubljenih. Dovoljno za pripremu. A da ne biste nekom slomili srce, evo malo inspiracije. Anice, Ana moja, u srcu te nosim svom. Tu si sigurno našla svoj drugi voljeni dom. Sam te, dragi Bog, u zadnji čas podarili meni, a ja sada osim njemu moram zahvaliti i tebi.